dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije stranke Mozemo povodom europskih izbora gdje ćemo predstaviti naše kandidate za Europski parlament i nakon ovih izbora Mozemo će postati europarlamentarna stranka, zbog čega smo jako uzbuđeni. Znate već da smo u veljači de facto jednoglasno primljeni u članstvo europskih zelenih, tako da će naši europarlamentarci ući u grupu europskih zelenih, boriti se za zelene i lijeve vrijednosti u Europskom parlamentu, ali isto tako i boriti se za interese Hrvatske. U tom smislu, ovo su izbori koji su izuzetno bitni i žao nam je što ih neke stranke doživljavaju kao treće razredne izbore, jer odluke koje se donose u Europskom parlamentu, odluke koje imaju direktno za i posljedice na život građana Hrvatske, i na ovim europskim izborima se u ovom smjeru koji će ići europskom, da li će ići dalje u zelenu tranziciju koja će biti socijalno pravedna, zelenu tranziciju koju će platiti oni koji su zarađivali na klimatskim promjenama ili koji će u budućnosti zarađivati na klimatskim promjenama i velike korporacije, ili će to ići preko leđa, leđa većine građana, što se mi oštro tome protivimo. Znači, hoćemo socijalno pravednu zelenu tranziciju i želimo da nakon ovih europskih izbora se poveća jednakost u Europskoj uniji. Jednakost između članica Europske unije, jednakost unutar članica Europske unije, kako bi se zapravo smanjile društvene američne jednakosti koje u Europskoj uniji postoje i koje su u nekim segmentima se veće i veće. Evo, to je još jedan. Znači, pozivamo građane da za tjedan dana izađu na europske izbore. Ponavljam, to nisu tamo neki daleki izbori o nekim dalekim institucijama, to su zapravo hrvatski izbori, jer Hrvatska članica Europske unije i teškim naporom je ušla u to članstvo i nakon Hrvatske nitko više nije ušao već 10 godina u članstvo Europske unije. Znači, to su naši izbori, hrvatski izbori, i tu se doista je bitno ko će predstaviti Hrvatsku u Europskom parlamentu i kako će odluke Europskog parlamenta donositi.